Ali Izetbegović je barem u dva navrata, a ja sam svjedok, nudio Tuđmanu podjelu. Zašto je to činio, ja to ne znam. To je bilo 11. siječnja i mislim 16. ili 17. siječnja 1994. Tuđman je rekao ne, ali ja. I jedan put je to bilo u Bonu, a drugi put je u 11 sati na večer, a drugi je bio u Ženevi u 5 sati popodne, u zgradi UN-a.